Dugo očekivani izlazak pred novinarem Slavka Linića. Uz blagi osmijeh na licu probio se do pozicije i krenuo u otvoreni obračun s premijerom i predsjednikom SDP-a Zoranom Milanovićem. Ocjenjujem da je moja smjena razlog Milanovićeve medijske spletke koja je poslužila da se mene proglasi kriminalcem. Ostaje pitanje zašto. Tada ja jednostavno odgovaram zato da bi zaštitio članove svoje obitelje, da bi zaštitio svoje osobne prijatelje. Konačno razilaženje, kaže, počelo je krajem prvog mjeseca, nakon telefonskog razgovora u kojem je premijer zatražio smjenu Linićeva pomoćnika Branka Šegona zbog spornog kredita koji je njegova tvrtka dobila od banke za obnovu i razvoj. Nakon tog mog odgovora i izričitog odbijanja, predsjednik vlade me optužuje da sam kriminalac i lopov. Telefonski razgovor završavam sa psovkom. Teške su riječi padale i zbog INA-e. Nakon što je Ministarstvo financija naplatilo 30 milijuna eura poreznog duga, tvrdi na sebe navukao bijes predsjednika nadzornog odbora Siniše Petrovića, inače premijerovog prijatelja. Iz razloga što ugrožavam njegove interese u INA-i. I to je jedan od najvećih razloga zašto premijer krajem siječnja počinje razmišljati o mojoj smjeni. Uvjeren je i da premijer štiti bivšu šeficu porezne uprave Nadu Čavlović-Smiljanec zbog poslovne sprege s Milanovićevim bratom Krešimirom. Tvrdi da su koristili utjecaj da dvije tvrtke nezakonito prebiju porezni dug i steknu dodatnu imovinu. Brat gospodina Zorana pokušao, koristeći svoje poznanstvo sa Čavlović-Smiljanec, iskoristiti za posredovanje u nekim predmetima koji su se rješavali u poreznoj upravi. Na izrečene optužbe premijer odgovara iz Čakovca. Prema onom što su mi prenijeli, to je sve neistina i nažalost bivši ministar sadrži obećanja koje je dao, a to obećanje je bilo da će nas blatiti. Žao mi je zbog toga. Žao zbog toga i rekao sam da je taj slučaj za mene završen, ako je uopće slučaj. Iz oporbenog HDZ-a zahtjev za hitnom sjednicom Vijeća za nacionalnu sigurnost. Kraj demokracije, to je teška ugroza vladavine prava, to je teška ugroza temeljnih sloboda i prava. I zaista u Hrvatskoj 2014. mislim da ozbiljno svi skupa moramo biti zabrinuti. Oporbeni HDZ zaziva i prijevremene izbore, dok bi se politička sudbina bivšeg ministra financija mogla razriješiti na glavnom odboru SDP-a za tjedan dana. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Zagreb.